Cijenjeni gledatelji, evo nas natrag i odmah imamo telefonski poziv. Halo, dobro večer. Halo. Dobro večer, čujemo se. Dobro večer. Halo? Čujemo se, recite gospodine. Ja sam htio pitati gospodina Pašalića. Kako gleda na ovu koaliciju, ove opcije koja tobože su dušebrižnici za Hrvatsku, a sve radu da uništu ovaj hrvatski narod, naš identitet, ovu rasprodaju zemlje naše, ovaj lopovluk, očito koji vidi svaka budala, ne treba tu biti puno pametan, pa sam ga postavio pitanje ovo što se tiče Pelješkog mosta, jer doznao sam iz povjerljiv izbora da se već prije kupuje dolje zemlja, da kupuje Marina Matulović-Dropulić i ostala društva. Pa pitam gospodina Pašalića, je li državno odvjetništvo u sprezi s tim kriminalom vladajuće strukture? Da mi to odgovori. Hvala lijepo. Hvala vam na pitanju. Ja na direktno pitanje ne mogu odgovoriti jer ne znam to. Ali ono što mogu reći, da se državno odvjetništvo pozabavi ovom garniturom koja je sada na vlasti 7 dana ili 7 sati, a sa mnom su se bavili 7 godina, onda mislim da bi ih pola završilo u zatvoru. Kad riječ o Pelješkom mostu, sve je jasno tko projektira, tko gradi, ne daju se jasni odgovor da li postoje građevinske dozvole, da li postoje jasni troškovnici. Tu je toliko čudnih pitanja, ali očito su se svi požurili da prije izbora da se potpiše ugovor. I ako su neki maznuli, uzeli proviziju, onda su je već uzeli. Jer tko god dođe, ovi su vjerojatno stručnjaci sastavili takav ugovor da će ga teško moći biti raskinut i ekipa koja je trebala uzeti svoju proviziju vjerojatno je već na vrijeme uzela. Način na koji se taj projekt pripremao, sama argumentacija je krajnje dvojbena. Kad pogledate koliko Hrvatska ima realno problema i kad vidite kako se u raznim krajevima Hrvatske živi, onda se stvarno postavlja pitanje a tko razuman, a tko normalan bi sada potrošio toliko novaca za gradnju jednog mosta koji možda za 20-30 godina će biti investicija koja može ući neke prioritete, ali danas je, po mom mišljenju, nemam nikakvih čvrstih dokaza za to, ali sve govori da tu nisu čista posla.